Nekada s puškom, a danas s kistom u ruci, vrijedni branitelji iz osječkog UHDDR-a Sveti Rok staroj su ogradi oko crvenog fiča dali novi sjaj obojavši je u osječku plavo-bijelu boju. A i ova, znate kako je ova bila prljava u davnje? Uglancane su i natpisne ploče i očišćeno okolno zelenilo kako bi spomenik u što ljepšem izdanju dočekao dan osječkih branitelja iz 106. brigade 28. ovoga mjeseca. Kao što imamo simbol Vukovara vodotoranj, tako imamo naš simbol obrane grada Osijeka, Fiću i Tenka. To se desilo 21. vidjeli ste tablu kojeg datuma. Za buduće se planira jedan veliki kružni tok gdje će biti taj simbol na sred ovog velikog raskrša. To će biti stvarno jedan veliki obol grada Osijeka. Par puta sad dok smo radili dva dana, došli su ljudi iz Brazila, njih 6-7 članova gdje smo ih slikali i prošli su neki dečki sa familijom iz Splita pa smo ih slikali, fotografirali. Ovo je još jedna u nizu humanitarnih akcija u koju se uključio osječki UHDDR Sveti Roka, organizirana je u suradnji s gradom Osijekom. Tu smo si dali malo truda, malo smo prešmirglali, temeljno prešli, obojali smo ogradu u boje grada Osijeka, tako da se to osviži, da to izgleda hvale vrijedno, onako i pristojno, kulturno, jer vrlo brzo će doći 28.6. dan osječkih branitelja, tako da to je spomenik svim hrvatskim osječkim braniteljima bude na nebu. Izlazak JNA tenkovima na osječke ulice označio je pravi početak rata i agresije na Osijek i Hrvatsko, a crveni fičo, koji je tada pregažen, postao je simbolom otpora i pobjede koja je izvojevana srcem i hrabrošću osječkih branitelja.